Kako zaustaviti vrijeme? Pitamo se i u 21. stoljeću u kojem istodobno letimo u svemir i kupujemo zemlju na mjesecu. Odgovor koji tajno priželjkujemo još nemamo. Umjesto rješenja čarobne formule, veliki upitnik. I dok smo letjeli prema samom sjeveru istočne obale Afrike, činilo se da se bližimo kraju svijeta. Rekli bismo, tamo gdje je i Bog rekao laku noć. Beskraj plavetnila Indijskog oceana poremetila je tek pojava skupine otoka na sjeveru kenijske obale, tik do somalijske granice. I možda ću ovom pričom pokvariti dobro čuvanu tajnu, skrivanu stoljećima, daleko od očiju ostatka užurbanog svijeta. Ali ne mogu odoljeti. Dobrodošli u arhipelag Lamu. Ni sletna pista na otoku Mandi, ni gliseri koji prevoze s otoka na otok nisu mogli poremetiti osjećaj savršenog sastanka. Samo 2 stupnja južno od ekvatora i 500 godina od ostatka svijeta. Dok smo pristajali na otok Manda, s druge strane, pod zlatnim sjajem lanterni, Lamu je nečujno tonuo u san. Prvi je dojam najvažniji, kažu. Ista misao kao perpetu mobile, da nismo ipak zabunom negdje zapeli u vremenu. Dok se stotine tradicionalnih arapskih brodova s jednim ili više latinskih jedara tiska u luci izgrađenoj davne 1800. Ovo je sigurno najstarije naseljeno mjesto, odnosno otok, u Keniji, a i šire. Govorio nam je ponosno naš domaćin Ali. Poštovanje prošlosti koja seže u 12. stoljeće, očuvana tradicija, nešto je čemu se svaki stanovnik i danas divi i želi sačuvati u svakom pogledu. Iako otok Lamu nije najveći, njegov istoimeni grad centar je svijeta za 30.000 stanovnika. Start to building the dhow. And Lamu is a very big port for a long time. The people use this a big dhow for a shipping. Začini, jantar, bjelokost, svila. Do 19. stoljeća i trgovina robljem. Ostao je jedino način gradnje i održavanja samo jednog od zaštitnih znakova otoka. Everything by hand, not any machine. And how much time is necessary to build a whole dhow? From the start to end. To continue, who? Some of the people don't have some more money to go faster. He go like slowly, slowly. Okay. Some, if they're rich, can go even 3 months. And what this sign means? That? Good luck. Eyes of the dhow. Bez straha zaronili smo u labirint uskih ulica starog grada na UNESCO-vu popisu svjetske baštine. Where are we now? Now we are in second street we call Harambe. Wait a second, you want to tell me that Lamu has only 2 streets? Yeah, big street, we have to say. The small is a so sharp corners. Uh-huh. Yeah. So this is the first one.
Kenyatta, and this is the second one we call Harambe. This one we call Main Street in Lamu. This is Main Street. Main Street, and that's one we call Seafront Street. Mm-hmm. Riva, rekli bismo. Dakle, dvije glavne ulice, a svaka miriše drugčije. Da, ovaj grad budi sva osjetila. I šetnja se čini kao trčanje unatrag na mjesto koje izgledom i atmosferom čini scenografiju za film tamo gdje je vrijeme stalo. Svaki novi korak otkriva prethodnike koji su stoljećima ostavljali neizbrisive tragove u izgledu grada i današnjem načinu života. Arapi, Indijci, Britanci, najviše Portugalci. Kuće građene od koraljnog kamena, mostovi od mangrova kao prečica do čašice razgovora sa susjedima. You can see this kind of the bridge. All the rooftop is the same. The people jam one house with 20 houses to visiting women, neighbor. They, so you don't have women. To step outside? Yeah, all the rooftop is the same. That's why you can see this kind of the bridge. Ulazna vrata koja i nakon 7 stoljeća izgledaju veličanstveno. Izrezbareno drvo afričkog mahagonija otkriva status svog vlasnika. Iz potpune izgubljenosti u prostoru i vremenu prenuva tek stanovnici, koji ne skrivaju dobrodošlicu i zahvalnost, što poštujete njihovu prošlost, običaje i religiju. Žene u tradicionalnoj odjeći buji buji, više od 40 džamija, svjedoče o snažnoj vjeri i tradiciji. Lamu je važan centar za učenje islama. I najstarije je očuvano Swahili naselje istočne Afrike. Često ga nazivaju koljevka Swahili kulture. Pokažete li poštovanje prema različitostima, domaćini će to prepoznati i cijeniti. Izići će vam u susret čak i tamo gdje ne očekuje. Croatian football? No. Nothing. So you're from Croatia? Yes. Oh. No, don't tell me that you don't know about it. We know Croatian football, but not that this. Uz veliku ispriku što žena nije mogla odoljeti pa je uopće ušla, nisu mi zamjerili. Naprotiv. When I watch the football, yeah? I watch the national team from Croatia. Okay. And there is good players and here strikers. Okay. We call them Sukar. Davor Sukar. Davor Sukar. Okay. Very nice striker and very nice score. Okay. When I get the ball for the net, he must report on the net. Čini se da je hrvatski nogomet baš kao i Lamu zapeo tamo negdje u prošlosti. Small club, but it's a very good club called Arsenal. Yes. That is a Eastwood from Davis Square, and that is a very nice player, and I watch him. When I see him for the club, maybe for the national team, I feel better because I know he do come. Dobro je. I mi taj mali klub zovemo Arsenal, a nadu za budućnost Dudu. I to je nešto, s obzirom na to da mnogi vjerojatno nikada nisu ni čuli za Lamu. A ima čak 2 hotela, malu poštu, knjižnicu i ljekarnu. We would like to have Imodium. Who is the patient? He is? Him? Yes. Is it after food? After food, yes. Naravno, moj snimatelj Amerikanac. Znamo da su muškarci vrlo senzibilna bića. Neće grom u hrvatske koprive. Ali ništa strašno, u ovom dijelu svijeta sasvim uobičajena i bezazlena pojava. Baš kao je potraga za novom obućom, jer kao magnet privlače prašnjave i neravne staze. 3 eura, zanemarivo, s obzirom na neprocjenjiv doživljaj. Na trgu Mkunguni, zaštićenom spomeniku nacionalne baštine, život teče polako. I unatoč upozorenju o zabrani svake vrste okupljanja, stanovnici imaju pametnijeg posla. Daleko od toga da nemaju životnih problema, ali kao da su i njih zarobili u nekom vremenu gdje se sadašnjosti uopće ne žuri. Promet, buka, smog. Ovdje su nepoznanica. Potpuna tišina.
tek šum vjetra s Indijskog oceana i zvuk jedinog prijevoznog sredstva. Što je zajedničko našem Tribunju i otoku Lamu? Idemo, Shakira, let's go! Let's go! I tako me Shakira povela ulicama svoga grada. Po staroj poslovici, nomen est omen, priznajem, malo sam se pribojavala njezine vatrenosti i temperamenta. Polako, polako, Shakira, please. Stoički je Shakira podnosila Zagorku na svojim plećima. Ipak je to njezina svakodnevica. Kao i za nekoliko tisuća drugih magaraca, svakodnevno nose veliku odgovornost gradskog i otočnog prometa, pa zaslužuju i posebnu skrb i njegu. Jer koliko god se nestvarno činilo, ovo jest Afrika i obitelji teško prehranjuju sebe, a kamoli još i prijeko im potrebno prijevozno sredstvo. U magarećem utočištu besplatno će im pružiti sve, od hrane do lijekova, i spremne vratiti vlasniku kako bi njegova djeca sigurno stigla do škole. Poželjeli smo Shakiri svako dobro i što lakši teret u budućnosti. Nadamo se da neće skoro nositi građevni materijal do malog sela Šela, samo pola sata hoda od starog grada Lamu. Nekad iznimno siromašno, danas je meta bogatih kupaca i egzotično odredište bogatih i slavnih.